Dobar dan, poštovani gledatelji. U listopadu će vlada šesti put u posljednje dvije godine umirovljenicima isplatiti jednokratnu pomoć. Kratkoročno je to zadovoljstvo jer umirovljenici već predugo teško preživljavaju od mirovine do mirovine. Za dugoročno rješavanje tog problema, njihova siromaštva, potrebno je resetirati niz sustava, ako ne i cjelokupno društvo. No zato niti ima političke volje, niti kandidata koji u svojoj bezidejnosti, a željni saborskih povlastica uoči još jednih izbora, upravo umirovljenicima nude obećanja o boljoj budućnosti. Režijski troškovi prva su stavka koju gospođa Katica Paulić podmiri kada stigne mirovina, koja iznosi 250 eura. Vidiš da plaćam, jel vidiš? Slikajte vi da ja plaćam HT, da ja se ne švercam. Od početka godine ostvarila je i pravo na dio obiteljske mirovine. Dobila sam ovo od pokojnog supruga, tu imam negdje oko 40 eura. Koliko je to dobro, evo, ne znam šta reći, ali zadovoljni smo, koliko možemo biti zadovoljni. Kako umirovljenici preživljavaju evo sa 250, odnosno sad vi sa 290 eura mjesečno? Pa znate kako, šta reći na to pitanje, znate kako mi preživljavamo? Jedan put kupuješ, a tri puta razmišljaš da li smiješ to kupiti. Kupujemo ono što možemo kupiti, nemamo mi mogućnosti sad da kupimo mi trešnje, da kupimo koje su skupe, jagode i to. Kada ono što je jeftinije, to se kupi na manju količinu, naravno, nekad više radi želje i tako, eto. S novim paketom mjera pomoći vlada šesti put u posljednje dvije godine umirovljenicima isplaćuje jednokratni dodatak uz mirovine. Ovaj put u iznosu od 60 do 160 eura. Obuhvat je dakle 720 tisuća umirovljenika, a iznos sredstava predviđen je 72 milijuna eura. Ovaj paket obuhvaća 720 tisuća umirovljenika, onih koji imaju mirovinu do 700 eura. Dakle, oni koji su korisnici mirovinskog osiguranja ili ako su iz država s kojima Hrvatska ima sklopljen međunarodni ugovor o socijalnom osiguranju, ili se primjenjuje uredba Europske unije, i prvi puta smo sada obuhvatili i zaposlene korisnike mirovine. Mirovina i primanja od rada mogu iznositi najviše 700 eura kako bi se ostvarilo pravo na jednokratnu pomoć. Ali eto, mi smo penzičisti, malo zadovoljni. Sve mjere koje je vlada donijela pružit će kratkoročno zadovoljstvo i ne samo umirovljenicima, no daleko je to od dugoročnog rješavanja problema njihova siromaštva. Mjere dakako valja pozdraviti, no konstantno upozoravanje na siromaštvo umirovljenika treba biti naš također svakodnevni posao. Kampanja, kao što je već rečeno, je u tijeku, pa evo neki pretendenti na saborske fotelje pozivaju umirovljenike da zbog siromaštva, ali i svega onoga što starost donosi, stave štrik oko vrata. Možda mnogi tako misle, samo to ne žele izgovoriti. Što o svemu tome, o mjerama, životu umirovljenika, siromaštvu, svemu onome kako vlada vidi život umirovljenika, danas razgovaramo sa gospođom Jasnom Petrović, koja je prije svega borac za svako poboljšanje života i statusa umirovljenika, predsjednica Sindikata umirovljenika Hrvatske, ujedno i članica Vijeća za starije osobe i umirovljenike, vladino tijelo koje donosi sve one odluke koje se tiču umirovljenika. Također ste bili i članica sada radne skupine koja je pregovarala o donošenju niza mjera u borbi protiv inflacije, pa i ovih jednokratnih isplata umirovljenicima. Gospođo Petrović, dobar dan, dobro nam došli u Treću dob. Dobar dan. Lijepo je, Anita, da imamo ovakvu emisiju, pa makar da nas na kapaljku puštaju stare u program. No, činjenica je da ovaj zadnji program možemo samo nazvati programom za preživljavanje. Jer većina umirovljenika sa jednokratnim pomoćima od 60 do 160 eura mogu samo računati da će imati bogatiji stol, bogatiji za nekoliko dana, siromašnjima će to biti zaliha možda i za
pola mjeseca. Naime, mi imamo vrlo subjektiviziranu inflaciju. Ona nije ista. Kad se veli raslo je za 12% hrana ovom. To nisu točni podaci. Jer samci koji žive sa malim mirovinama potroše i 70 i 80% svojih primanja. Nemaju ni za režije, ali sve na hranu ide. A gdje su tu još lijekovi, da ne kažemo naravno, možda neka... Od lijekova umire se sve ranije. Upravo zato što nema dovoljno novaca za lijekove. Osim toga, ne možemo reći da sa takvim ad hoc plaćanjima jednokratnih naknada možemo popraviti mirovinski sustav koji bi doveo do nekakvog pristojnog života, do dostojanstvenog života. I pogotovo to boli kad za onu takozvanu srednju klasu, za one umirovljenike koji su odradili 35 do 45 godina staža, plaćali doprinose i na kraju ostali gdje? Nigdje. Odbačeni, siromašni. Jer stopa siromaštva u Hrvatskoj, iako vole naši političari reći da siromaštvo u Hrvatskoj to stalno pada. Pada u prosjeku. Međutim, opet imamo sarmu. Neko jede rižu, neko meso. Ti ljudi kojima ne pada zapravo siromaštvo, stopa siromaštva, nego stalno raste, su upravo starije od 65 godina. Kad sam spomenula konkretno... 32,4%. Svaki treći umirovljenik je na rubu siromaštva. Svaki treći, onaj koji se umirovljuje tog dana, više ne vrijedi cijelog čovjeka. Koliko sada iznosi? Nego trećinu. Evo, čuli smo recimo u ovom uvodnom našem prilogu, gospođa živi od 290 eura mjesečno mirovine, da nije donešena ova mjera, odnosno zakon o obiteljskim mirovinama, to bi bilo 250 eura. Vjerojatno ima neki svoj vrt, pomaže se na 100 nekakvih različitih načina, ne bi li preživjela. Vi ste sudjelovali u donošenju ovih mjera, bili ste u svakodnevnom kontaktu i sa premijerom i sa ministrima. Je li oni funkcioniraju po nekom principu, ono što se zdravo seljački i narodski kaže, ono, sit gladnom ne vjeruje? Jesu li u raskoraku stvarnost umirovljenička i ono kako vlada to vidi? Skroz ste u pravu, gospođa Anita. Poanta je u tome, ja nisam sudjelovala u donošenju ovih mjera, niti bih nikad pristala donijeti opet jednokratni dodatak koji ne bi pokrio sve, jer ja smatram da treba pokriti sve, osim onih sa najvišim primanjima koji imaju stvarno ogromne penzije. Po 30.000, 40.000 kuna, to je sad po 3.500-4.000 eura. Mm-hmm. Ali u svakom slučaju činjenica je da nas oni vide više kao brojke. Zanimljivo je bilo gledati i prezentaciju u vladi, gdje smo bili i svi ministri i poslodavci, predsjednici centrala sindikalnih. I Višnja Fortuna i ja kao predstavnica umirovljeničkih udruga. Kad gledate na koji način se slažu brojke da bi bile djelovale povoljnije, da bi bile zvučale ljepše. Da, kad se kaže 720 tisuća umirovljenika, 72 milijuna eura. Jako lijepi novac, ali ne kažu zašto nisu svih do sada tih preko 3 milijarde u 6 navrata su davali jednokratne naklade. Zašto nisu tih 3 milijarde dali kao jednokratni fiksni dodatak ljudima u penziju i da im uđe u penziju, a ne da bude ko da bude nekakva pomoć. Ja tako ti poklanjam. Je. Pa mene ne zanima da mi neko poklanja. Mi smo svi zaradili, barem većina. Vi smatrate da je, recimo, i dugo se već protiv toga borite, kad god imate priliku to iskoristite, drugi mirovinski stup, da znatno osiromašuje današnje umirovljenike i mirovine. 4. krujna smo imali 13. sjednicu Nacionalnog vijeća za umirovljenike i starije osobe, na koje je na naše inzistiranje, a prije nek što ide u redovnu proceduru, bilo i točka pod ovakvim nazivom, unapređenje drugog i trećeg mirovinskog stupa.
E pa, ja moram reći da se, nažalost, razumijem u to i malo mi je teško o tom pričati. Naime, još 1999. sam u ime Međunarodne organizacije sindikata i rada sudjelovala na pregovorima sa MMF-om i Svjetskom bankom u Washingtonu kada se taj stup uvodio u zemlje koje su imale veliki javni dug. Bile su posttotalitarna, posttotalitarne ili postsocijalističke. I oni su smatrali da će to njima, u njima potaknuti. Nisu imali loše namjere, osim onih koji su računali profitirati s toga. Kraj od svega ostao samo profit. Imate i podatak, recimo, da većina umirovljenika koja je prije 10, 15, 20 godina počela štedjeti u tom drugom stupu, odriču se toga, vraćaju se u prvi stup. Koliki je taj postotak ljudi? Ljudi nemaju pojma o drugom stupu, imaju 100 pitanja, 100 upitnika nad glavom. Taj drugi stup prvo misle da je ono što štede njihova štednja. Ne, to je izuzeto iz doprinosa javnog stupa, 5%. Jedna četvrtina je predata bankama da u njihovo ime vrte lovu kao kazino ekonomija. Vi smatrate da bi tim novcima se znatno mogle povećati sadašnje mirovine? Ne smatram ja. To smatraju Poljska, to smatraju Češka, Slovenija, Mađarska, Slovačka, Bugarska, Rumunjska, mnoge zemlje, Estonija koja ga je sada ukinula. To su zemlje, u zapadnoevropskim zemljama niti ne postoje takvi obvezni mirovinski stupovi, pogotovo ne oni kojima bi bile... Postoje ovaj treći, kao što... Pogotovo, postoje dobrovoljna štednja. Uh-huh. I postoje u dvije zemlje i obavezni stup, ali ne ovakav da to date stranim bankama koji na upravljanje. Koji odgovor bude primjerice vladajućih kad im vi predložite, a konstantno to predlažete da se to ukine? Ne tražimo njihovo... ukidanje. Ne tražimo ukidanje. Uh-huh. Samo transformaciju kao u većini zemalja u dobrovoljnu štednju. Zašto ne? Neka oni koji imaju dovoljno, neka štede. Ali to nije stup za one koji imaju plaću manju od 2700 eura. Ti koji imaju plaću manju od 2700 eura nemaju šanse prihvatiti drugi stup. A tko danas ima tu plaću? Ja ne znam, možda ih ima. Ima ih, hvala Bogu da ih ima. Nek takvi štede dobrovoljno. A mi se vraćamo 82%. Nas se vraća svi koji idu u mirovinu ove godine u natrag u prvi stup. Zato jer je povoljniji, zato jer ima elemente... 72% ljudi. 82% ljudi. Zato jer taj stup se samo ukinuo. Uh-huh. E sada se smišlja, uz pomoć vlade, što šokira, smišlja se nekakav način kako bi se učinio taj proizvod, jer to se prodaje kao financijski proizvod, učinio nekako privlačni umirovljenicima, pa da bi imali ideju da će nakon toga moći dići za 20% u kešu, pa će moći šopingirati. Mm-hmm. A ovaj ostatak će ići u masu mirovine. Ili će vratiti neki dug, a onda će umirati od minijaturne mirovine. Da će biti 100% niža nego u prvom stupu. Uz to vi još od prošle godine već 13 zahtjeva konstantno upućujete vladi da vam se ispuni. Što je ono što je trebalo biti riješeno već jučer, a ne da se tek čeka? Jučer je trebalo ubiti siromaštvo. Vlada je morala pripremiti prije svih ovih mjera za preživljavanje, trebala je pripremiti jedan određeni strateški plan za borbu protiv siromaštva. Ona ga formalno ima. Ali to nije to. To nema veze. Pogotovo nema starih u tome. Stari su uvijek gurnuti po strani i na margini društva. Poanta je u tome da treba ići na veće mirovine, jer to upozorava i Europska komisija, da mirovine ne trebaju biti samo održive, nego trebaju biti adekvatne. Adekvatne zna se kaj znači, da može živjeti od toga ko normalan čovjek. Nažalost, kod nas čak 40% svih samoubojica u Hrvatskoj su ljudi stari od 65 godina. I onaj štrik koji ste spomenuli je neukusan. Je neukusan zato jer javno iznositi uopće suicidalne misli ljudi, znači poticanje njih na to. I to je bio promašaj. Ali činjenica je da zbog gladi, bolesti, neimanja,
dovoljno novaca za lijekove, doista većina umire sa štikom. Znači, to sustavnog rješavanja, nažalost, teško. Nekako ga ne vidimo na vidiku, ali ono što tražite, između ostalog, je 13. mirovina, ukidanje penalizacije, obeštećenje i onih umirovljenika koji su ostali duže u svijetu rada, ukidanje da djedi i baka moraju plaćati alimentaciju ukoliko to ne rade roditelji. To smo roditelji. Juče postale, da. Tako je. Znači, to su sve nekakve mjere kojima bi se gasili nekakvi mali požar, ali nikako se time nisu ne bi... to mali požari. Kad vi zbrojite sve to, vi povećavate mirovinu. Ne mrete mirovinu povećati ovako kak neke političke stranke zamislili, bit će mirovina minimalna 700 eura. Ma molim te, daj mi program kako ćeš do toga doći. E, mi imamo taj program kako ćemo do toga doći, se tim bavimo. Ne zato da bi dobili fotelje u Saboru kao oni, nego zato da bismo pomogli... Znači, ipak imate razumijevanja i prema vladi, korak po korak, ne tražite... Ne može se odjednom ništa napraviti. Korak po korak ovdje znači da ima paralelno nekoliko aktivnosti koje se moraju poduzimati. Recimo, vi morate promijeniti model usklađivanja mirovina. Neke stranke imaju slične prijedloge i... Pozdravljam te stranke, to sam primijetila da su bili, recimo, SDP i Možemo, na primjer, nedavno su istupili. A to je 100% povoljnijeg indeksa, je onaj postotak na bazi kojeg će se izračunati indeksacija, odnosno usklađivanje mirovina. Ali to nije povećanje mirovina. Osim ta dva usklađivanja dva put godišnje, imate... po našem prijedlogu, i dva izvanredna usklađivanja. Slično smo vidjeli i u prijedlozima Možemo i nekih drugih stranaka. Dakle, još dva puta godišnje nekakav naknada, nekakav dodatak. Da li bi se i 13. mirovina transformirala u jedan od tih dodataka koji bi se dva puta godišnje isplatili i koristili u jedno da mogu se primijeniti i kao božićnica ili regres, recimo Španjolska i Portugal imaju 14 mirovina godišnje. 13 zemalja u Europskoj uniji imaju po dvije dodatne mirovine. Jednu dodatnu mirovinu. Dakle, to smo sve izanalizirali. Međutim, neće vlada to prihvatiti, već nam je rečeno. Oni će ići na jedan dodatak. Ali tu smo se pomakli. Još malo i bit će neka, da kažem, hrvatska verzija povećanja mirovine. I evo, imamo još samo minutu do kraja razgovora. Hoće li biti prosvjeda ili neće biti? Jer vidimo da neki politički pretendenti upravo to zazivaju. Gledajte, moramo reći samo i penalizacija koju ste spomenuli je broj 1. Mi se moramo izboriti. Imamo MMA koji se 1999. otišao u mirovinu sa 40 godina staža. On je u međuvremenu platio za penalizaciju 80.000 eura. Je li to vama logično? Zato što je sa 40 godina staža on tada otišao 5 godina ranije u mirovinu. Dakle, ovo se mora zaustaviti, ljudi nisu išli dobrom voljom nego hrvatskom lošom gospodarskom politikom. A da, u pravu ste, da, trebamo svakako se izboriti. Vaše pitanje je bilo zadnje. Za prosvjede. Hoćete li podržati ove političke stranke? Nije namjerno da sam prečula vaše pitanje. Da, mi ćemo ići u prosvjede. Svakako ćemo ići i o tome razgovaramo i kolegica Višnja Fortuna i ja. Ako nam ne ispune barem dva glavna od četiri vaša uvjeta i zahtjeva. Evo, ipak ako ste neće, dobri, stvarno pa hodat ćemo po cestama. Svi vam pa neka možemo... nas vide, blokirat ćemo im promet. A šta evo, da radimo? Svi vam možemo zavidjeti na strpljenju. Hvala vam najljepša, gospođo Petrović, što ste nam bili gošća u trećoj dobi. Vidimo se još tijekom sezone svakako. A mi ćemo ipak za kraj s jednom lijepom pričom, s jednim pozivom na učenje, da to bude neki odmak od ove umirovljeničke svakodnevice o kojoj smo govorili. Na Sveučilištu za treću životnu dob na Pučkom otvorenom učilištu u Zagrebu upisi traju još ovaj tjedan. Program je doista šarolik. Nakon odlaska u mirovinu, gospođa Narcisa Zorić ponovno se vratila u školske klupe. Dolazim četvrt stoljeća.
ljepše zvuči nego 25 godina, jel da? I pohađala sam zapravo čim sam otišla u mirovinu, odmah prvu jesen sam upisala prvi kolegij. Bila je povijest stare hrvatske književnosti, poezija. Danas je ponovno u upisnom uredu. Vidim da ste se dobro interesirali. Jesam, sve sam da. Se informirala. Baš mi je drago, već dugo to zanima. Bravo. Ove godine ću upisati mediji i društvo. To je nešto sasvim novo, vrlo interesantno, jer taj kolegi ima teme, a ja puno čitam i novine i pratim i televiziju i radio. Medijska pismenost, oglašavanje, novinarski rodovi, lažne vijesti, kako to razlikovati, kako prepoznati i u toj šumi tih svih vijesti šta je ono, to je teško, ali je moguće. I upisat ću kako slušati glazbu. Na sveučilištu se nudi 60 različitih programa u nekoliko kategorija. Strani jezici, informatika, psihofizičko zdravlje, opća kultura i kreativne radionice. Dakle, zaista polaznici mogu izabrati između velikog broja programa koji ih zanimaju. Najveće zanimanje vlada za informatiku i strane jezike. A ove godine smo uveli i tečaj digitalne pismenosti, koja smatramo da je iznimno bitna za sve osobe treće životne dobi. Na programima se može sudjelovati i na daljinu. Neka predavanja se održavaju isključivo u Pučkom otvorenom učilištu Zagreb, neka na daljinu, a neka hibridno. To znači da u isto vrijeme polaznici koji žele nastavu prate u učionici, a oni koji žele online to rade iz udobnosti svog doma. A kako je pandemija pokazala da je obrazovanje starijima važno? Svi programi su išli online koji su mogli ići, gdje su profesori bili spremni i ljudi su se svejedno upisivali. Znači, to je dokaz da nije tu specijalno samo druženje, jer su to od doma ljudi gledali. Ne? Uz učenje i druženje, razlog za dolazak na ovo sveučilište iznijela je za kraj gospođa Narcisa, prepričavajući nam projekt i anketu koji su radili sa školskom djecom. Pitanje je bilo, šta mislite, ne mogu ga točno citirati, koji su to ljudi koji u tim godinama pohađaju te razne kolegije i recimo konkretno idu na sveučilište za treću dobu. Između odgovora koji su bili zato što im je dosadno, zato što se vole družiti, zato što hoće nešto naučiti. A jedan je odgovor bio zato što nisu odustali od sebe. Taj jedan dječak je to zaokružio. E pa ja mislim da je to jedan od razloga zašto bi trebalo doći tu. Kako nikada ne odustati od sebe, a to je bilo od nas sve za danas, dragi gledatelji. Hvala vam što ste bili s nama. Na ponovni susret pozivamo vas opet za tjedan dana. Lijep pozdrav. Ostala je duša pusta, ostali su prazni dani. Nima nikog da me sluša, nima nikog da me brani. Dala sam što sam znala, bez ostatka i bez mire. Ranjeno mi srce osta bez ljubavi i topline. Drugi vitri sada pušu, riči, stazom punom sna i bola, daleko sam tila stići.